Nakon izvrsno prihvaćenih dosadašnjih 8 nastupa, London Calling Comedy Club došao je u Osijek proteklog ponedjeljka i po 9. put. Kao i svaki put do sada, ulaznice su rasprodane već prvog dana, a prepuno dječje kazalište dokaz je da interes za londonske komičare ne slabi. Ponovno su nastupila nova komičarska imena, a ovog puta radilo se o dvoje Engleza, Kanađaninu i Novozelanđaninu, koji su publiku nasmijavali 2,5 sata. Klub Mini teatar proteklog četvrtka bio je domaćin prve studentske rokijade. Radi se o koncertnom programu koji želi osječkim studentima i mladima ponuditi nešto novo u ponudi izlazaka. Pred 100-tinjak posjetitelja nastupili su Bronx, Septika, Plover, Eskapada, Loš primjer i Seljačka buna, a sudeći po odazivu i atmosferi u klubu, prva rokijada je uspjela. Stvaranjem novih 7500 metara četvornih prodajnog prostora, trgovački centar Avenue Mall još jednom je potvrdio svoju lidersku poziciju u regiji. Povodom otvorenja novih trgovina Color i Boso u petak je održan veliki koncert na kojem su nastupili Slavonija Band, Dženka i Hanka Paldum, a koncert Kolonije najavljen za subotu odgođen je nažalost zbog lošeg vremena. Kolonija će stoga nastupiti u Avenue Mallu besplatno dakako ove subote u 20 sati. Uz nove trgovine otvorena je i nova velika igraonica na katu centra. Površinom od čak 400 metara kvadratnih i raznim sadržajima jamči izvrsnu zabavu za klince, a otvorena je za radnog vremena centra. Uz nove trgovine i igraonicu u Avenue Mallu nalazi se i božićni sajam, a svi kupci mogu svoje poklone zamotati potpuno besplatno. Prema mišljenju mnogih građana, snijeg koji je proteklog vikenda zabijelio Osijek iznenadio i zimsku službu. Portali i Facebook bili su prepuni negativnih komentara i kritika, iako iz grada i Unikoma poručuju da su se ceste čistile zadovoljavajućim intenzitetom, te da je za prvi snijeg potrošeno čak 120 tona soli. Nove veće snježne padaline očekuju nas oko 20. prosinca, a već ovog vikenda i lagano zatopljenje. Bez obzira na to, svi građani i tvrtke dužni su čistiti snijeg ispred svojih kuća, zgrada i poslovnih prostora, jer komunalni redari su svakodnevno u ophodnji gradom, a kazne za neočišćeni snijeg kreću se od 500 do 2000 kuna. Kako snijeg ne bi služio samo za lopatanje i kako bi potaknuli kreativnost svojih sugrađana, grad Osijek pokrenuo je natječaj za izbor najljepšeg snjegovića. U natječaju mogu sudjelovati svi zainteresirani, a forma izrade je slobodna. Nema ograničenja u veličini ili opremi. Osigurane su 3 nagrade i to 3000 kuna za autora najljepšeg snjegovića, te 2000 kuna za drugu i 1000 kuna za treću nagradu. Još je nešto manje od 3 tjedna preostalo do najluđe noći u godini, a ugostitelji pomalo stidljivo predstavljaju svoje ponude. Cijene dočeka po osobi kreću se prosječno oko 250 kuna, s tim da mnogi daju povoljnije cijene ulaznice za one koji kupe ranije. Bez obzira na to, većina nas odlučit će kamo za doček u posljednjim danima mjeseca. Svakako pogledajte ponudu dočeka i programa na našem portalu. Gledali ste vijesti Osijek Online TV-a. Vidimo se idući tjedan.